Isus je činio mnoge prelijepe stvari i mnogi ljudi su ga slijedili. Isus je bio ljubazan, liječio je bolesne i učio Božijem putu. Isus je bio dobar, Isus nije sagriješio. Isus je uvijek činio ono što je Bog želio da čini. On je došao da bi nama pokazao Božju ljubav i da bi pridobio ljude da prate Boga i hode putevima Božijim. Ali tu su bile i utjecane religijske vođe koji su bili veoma ljubomorni na Isusa. Oni nisu željeli priznati da su oni prekršili Božji zakon i da su bili grešnici kao i svi drugi ljudi. Njihova srca bila su tvrda i oni nisu željeli vjerovati da je Isus poslan od Boga. Oni su rekli laži o Isusu i uhapsili su ga. On je bio pretučen. Vojnici su stavili krunu od trna na njegovu glavu i ismijavali ga. Isus se mogao oduprijeti ovom i zaustaviti ih, ali on se nije opirao. On je došao na svijet da bi postao žrtvom za grijehe. Njegov život je trebao biti žrtvovan za grijehe svih ljudi. Isus je preuzimao na sebe kaznu koju su ljudi zaslužili. Vojnici su prikovali Isusa na drveni križ. Zatim su ispravili križ i Isus je visio tu sve dok nije umro. U to vrijeme bio je običaj ubiti najgore kriminalce na ovako okrutan način. Dva kriminalca su također bila razapeta tog dana. Ali Isus nije bio kriminalac. On je bio nevin. On nije učinio ništa pogrešno. Tog dana on je umirao za grijehe drugih ljudi, a ne za svoj grijeh. On je umirao za grijehe ljudi koji su bili tada živi, ali također za grijehe ljudi koji će doći kasnije. Njegova smrt odnosi grijehe svih onih koji se žele odreći svojih grešnih puteva i koji žele prihvatiti njegovu žrtvu kao svoju ličnu žrtvu. Kada je Isus umro, on je učinio savršenu žrtvu. On je platio za grijehe svih ljudi svojom bezgrešnom krvlju. Bog je rekao da sve druge žrtve nisu više potrebne, jer je Isus učinio savršenu žrtvu. Isusovi neprijatelji su mislili da su ga uništili, ali to nije bilo tako. Nakon što je Isus umro na križu, imućan prijatelj položio je Isusovo tijelo u njegovu vlastitu pogrebnu špilju. Zatvorili su ulaz špilje velikim kamenom. Na treći dan, rano ujutru, neke žene su došle pred špilju da bi izvele prikladne pogrebne običaje. Bile su iznenađene kada su vidjele da je kamen uklonjen i da Isus nije bio tamo. Čak su i više bile iznenađene kada su ugledale dva anđela koja su im rekla da Isus živ. Ovi Božji glasnici su im rekli veoma jasno da je Isus uskrsnuo iz mrtvih. Nakon što je Isus uskrsnuo od mrtvih, počeo je posjećivati neke od svojih učenika. On je govorio i jeo s njima. Tomo, jedan od učenika, čuo je o ovome i nije mogao vjerovati da je Isus ponovo živ. On je rekao, sve dok ne vidi njegove rane od čavala i ne dotaknem ga, ja neću vjerovati. Isus je došao ovoj grupi ponovo, ali ovog puta kada i Toma bio tu. Isus je govorio direktno Tomi i Toma je pao ničice pred njim vjerujući. Isus je rekao, ti mi vjeruješ jer me vidiš. Blagoslovljeni su oni koji me ne vide, a vjeruju. Četrdeset dana nakon što je Isus uskrsnuo od mrtvih, on se ukazao ljudima. Mnogi ljudi vidjeli su ga i znali su da je živ. Sada je bilo vrijeme za Isusa da se vrati na nebo. On je završio službu koju je došao učiniti. Isus je rekao svojim sljedbenicima da idu i ispričaju svima i svugdje o tome šta je on učinio. Zatim, kako su mnogi od njegovih sljedbenika mogli vidjeti, Isus se uzdigao sa zemlje visoko i još više sve dok nije zašao u oblake i nestao iz njihovog vidika. Upravo tada su se pojavila dva anđela. Rekli su učenicima da će se Isus jednog dana vratiti na isti način na koji je i otišao. Isus je sada na nebu, priprema mjesto za sve one koji će vjerovati i slijediti Isusa. Isus je napravio put za nas da bismo došli k Bogu.
Zašto je Isus umro na križu? Isus je umro da bi spasnio grešnike njihove kazne za grijeh. Isus nikada nije sagriješio. On je umro da bi odnio grijeh koji nas razdvaja od Boga. Križ nas podsjeća na to da je Isus bio sveto, odnosno čisto i bezgrešno janje Božije. On je bio žrtvovan za nas. Kada mi vjerujemo u Isusa i pokajemo se, okrenemo se od naših grijeha, Bog oprašta naše grijehe. Isus nas čini Božijom djecom i njegovim prijateljima. Kada Isus bio živ, on je ispričao mnoge priče da bi pomogao ljudima da razumiju Božije puteve. On je učio da postoje dva puta. Svi počinju na širokom putu grijeha koji vodi ka uništenju i kazni. Mi svi imamo grešnu prirodu koju smo naslijedili od Adama, prvog čovjeka. Mi smo sagriješili čineći stvari kojima ne udovoljavamo Bogu. Isus je rekao da bi mi trebali napustiti široki put i prijeći na uski put koji vodi k Bogu na nebu. Mi možemo prijeći na taj uski put samo kroz Isusa. Prijeći ćemo onda kada se pokajemo zbog svojih grijeha i kada prihvatimo da je žrtva koju je Isus učinio na križu bila žrtva za naše grijehe. Zašto sada ne bi govorili njemu iz vašeg srca? Recite mu: Bože, ti si velik i svet. I ja priznajem tebi da sam sagriješio. Ja vjerujem da je Isus umro na križu da bi platio moje grijehe. Molim te, oprosti mi, očisti moje srce i učini me jednim od tvoje djece. Ja želim slijediti put Isusa i doći živjeti s tobom na nebu kad umrem. Hvala ti, Oče. Amen.